Dame i gospodo, mene je zapala u dužnost nešto što se zove otvaranje. Otvaranje valjda nečega što je prije bilo zatvoreno. To što je bilo zatvoreno, o čemu bih htio govoriti, su prije svega, sviđalo se nekom ili ne, razlozi neuspjeha Rekoma ovih 13 godina. Prije toga, naravno, valja reći da je Rekom čuda postigao. Uspio je prije svega makar prošvercati u javnost temu personaliziranja, imenovanja žrtve. Uspio motivirati stotine aktivista i desetke tisuća ljudi koji su ih potpisima podržali. Uspio je aktivirati nezanemariv dio postjugoslavenske političke elite. Uspio je prije svega, iznad svega, svojim vlastitim snagama doći do podataka o desecima tisuća žrtava, imenom, prezimenom, okolnostima smrti itd. Ali ono što je bila smisao čitave stvari, regionalna komisija koja bi se bavila žrtvama je još uvijek daleko od nas. I to je temeljni neuspjeh. Istovremeno smo u situaciji u kojoj se događa neka vrst obrnute kronologije na postjugoslavenskom području, kao da se juri natrag u prošlost, da ne ide od nje, kao da se o mrtvima, o žrtvi nikad više nije govorilo nego posljednjih godina. U Hrvatskoj primjerice postoji više od 200 datuma na koje se održavaju komemoracije u povodu prošlog rata. Mrtvi su pojeli žive. I u vijestima inače. Na prvi pogled se čini kao da je došlo do terora mrtvih na živima. A zapravo je došlo do terora živih koji žive od mrtvih nad ostalim živima. Ti živi koji žive od mrtvih, žive od žrtve sa veliko Ž. Oni ne govore o žrtvama, oni govore o nacionalnoj žrtvi. I jezik tu malo vara. Kad se govori o hrvatskoj žrtvi, nikad nije jasno radi li se o tome da je Hrvatska podnijela žrtvu ili Hrvatska izazvala žrtvu. Pa se onda i nehotično neke stvari pojavljaju u igri. Ali ta žrtva je postala neko sveto mjesto koje dovodi do toga da se čitavi gradovi institucijski hoće proglasiti mjestima pijeteta, a neznalice koje to guraju u parlamentu, ne znaju da na mjestu pijeteta ne smije biti vojske. Ta vojska je nedavno svečano dovedena u Vukovar. Da na mjestima pijeteta, recimo 15 km od Dahova, ne smije biti mjesta za zabavu. Dakle, hoće napraviti od Vukovara mrtvi grad, s jednim jedinim razlogom, naravno, da se izbjegne ćirilica. Dopuštam si ovdje koristi privilegiju biti najstariji, jedan od najstarih ovdje i upozoriti na dio vlastitog iskustva. 10 godina nakon prošlog rata koji je bio puno krvavije od ovog u 90-ima, nakon što je krvoločno istjerana njemačka manjina iz Jugoslavije, u režimu koji sigurno nije bio slobodarski, ja sam učio sredinom 50-ih godina goticu u jugoslavenskoj školi u okviru nastave njemačkog. I nije bilo branitelja ili subnoraca da se protiv toga bune. Ali to je samo upozorenje na to kako se stvari krivo događaju kad se nekritički govori o tomu da žrtva živi u sjećanju. Stvar je o tomu da se žrtvama dopusti da konačno umru i da se onda u sjećanju govori o mrtvima, ne o živima. Da živi mogu živjeti dalje. To je ono što bi trebalo biti naša zadaća. To je ono što nam onemogućuje upravo time što sabotiraju naše prijedloge. A naši su prijedlozi doživjeli neuspjeh zbog tri razloga. Prvi je taj što smo nekritički prihvatili koncept tranzicijske pravde ili prijelazne pravednosti. Jer nikakve tranzicije nije bilo. Tranzicijska pravda ima smisla kad jedan režim zamijeni drugi
i tada se u novom režimu bavimo žrtvama starog režima. Ali mi imamo, naprosto personalno govoreći, predsjednika Srbije koji je bio uniformiran i naoružani četnik i nikada se zbog toga nije ispričao. Predsjednicu Hrvatske koja je sada o kandidaturi osuđenog ratnog zločinca tretira kao narodnog junaka. I atmosferu u Hrvatskoj koje je zabranjeno javno reći da je Haško sudište presudilo kako je Franjo Tuđman bio dio zločinačke skupine orijentiranje na uništenje Bosne i Hercegovine. Dakle, ti režimi jesu drukčiji od onih u 90. godinama, a njihova legitimacija, njihovo opravdanje je isto. I zato koncept tranzicijske pravde ovdje ne funkcionira. Naprosto zato što se tranzicijskim obrascima bave oni koji nisu bitni, naime mi iz civilnog društva, a ne oni koji su bitni, oni iz vlasti, oni dalje žele da se najprije postavi pitanje tomu ko je prvi počeo. I to dolazimo na drugu točku. Na to da nismo dovoljno jasno shvatili zločudnost nacionalizma. Malko smo povjerovali u to da nacionalizam doista teži prije svega baviti se dobrom svoje nacije. Ali nacionalizam se bavi dobrom svoje nacije samo uz uvjet da se to dobro izvede na način koji nacionalizmu odgovara ideologijski gledano. U Hrvatskoj nema dvojbe o tomu da je sudbina nestalih najvažnije pitanje. Ali ima jedno puno važnije pitanje. Hrvatski državni organi i dobar dio hrvatskog društva neće pristati na traženje nestalih ako to znači da se surađuje sa drugim državama na nadnacionalni način. Dakle, sudbina nestalih nije najvažnija, nešto drugo je važnije. Ideologija. Nećemo natrag u regiju. Regija je najružnija riječ koja postoji. Nikakve regije zapravo nema, osim što je ona zemljopisno zadana, tih 255.804 kvadratna kilometra, su više manje bili prostor ratnih operacija sa nekim malim izuzecima, onih koji su imali sreću. I rat je imao taj spillover efekt, efekt preljevanja. Nataša Kandić je prije nekoliko godina pokazala kako je recimo barem sedam Hrvata, poginulo na strani JNA u napadu na Vukovar. Ti ljudi ne postoje u Hrvatskoj. Jer se do njih naprosto po ovom obrascu koji treba samo podržavati državu, tek onda usput nešto učiniti i za traženje nestalih, ništa ne može učiniti. Dakle, ako imamo takvu situaciju, u kojoj taj nacionalistički obrazac koji legitimira poretke i sada kao i prije, tuče ono što bi bilo za dobro nacije, to je da se ljudima konačno da mogućnost da pronađu gdje su nestali, onda naša težnja, želja, ambicija nailazi na zid preko kojega ne može. Jer su druge stvari važnije, jer je važnije da se kaže tko je počeo. I onda izlaza nema. Treća greška koju smo činili bilo je nekritičko povjerenje u inozemne čimbenike, odnosno u Europsku uniju. Nismo na vrijeme vidjeli da se Europska unija stubokom promijenila, da je pokopan koncept community of values, zajednice vrijednosti, da su europske vrijednosti danas one i one, koji utjelovlju Orban ili Salvini ili Kaczynski i njihovi nasljednici. I da Europska unija funkcionira striktno pragmatički. Na koncu, izbor nove predsjednice Europske komisije pokazao je da ni korupcija više nije najvažnije pitanje u Europskoj uniji. Dakle, sad je važno očuvati Europsku uniju. I onda vrijednosti dolaze u drugi plan. A ideja da bi se neko baš posebno bavio ugroženim vrijednostima na post-jugoslavenskom području nije nešto što bi trebalo realno očekivati. Koliko god to moglo djelovati zabrinjavajuće, činjenica je da Europska unija ima puno previše posla sa sobom da bi se bavila post-jugoslavenskim pitanjima. I to se može vidjeti od gospodina Macrona do zadnjeg portira u bilo kojem briselskom uredu.
To je situacija, dakle, koju mi ne možemo koristiti tradicionalnu taktiku civilnog društva, postaviti vladajuću sendvič između našeg pritiska odozdo i izvanjskog pritiska, diplomatskog ili političkog pritiska odozgo. To se moglo s Tuđmanom, to se moglo s Miloševićem, to se moglo negdje do sredine 2000, prve decenije trećeg tisućeća, dalje više ne ide. Dakle, treba će raditi na novi način. Taj novi način, da kažem kratko, znači da idemo od početka, s time, međutim, da je puno učinjeno prije svega s bazama podataka, koje su nevjerojatne vrijednosti na koje treba stalno insistirati. S bazama podataka koje nitko koje to treba učiniti nije učinio. S bazama podataka koje su izvedene na način koji nije uzimao obzir etničku, odnosno bilo kakvu drugu pripadnost žrtava, koje su rađene po ozbiljnom metodološkom obrascu. I s druge strane, ono što je ostalo, jest mogućnost da se, kad se stvari smire, ako se ikada smire, zaista počne razgovarati o tomu kako učiniti da prošlost ostane tamo gdje je mjesto u prošlosti, na taj način da se završe pripovijesti iz rata. Da se ne govori naprosto o žrtvama u tisućama, stotinama ili desecima, nego da se govori o svakoj pojedinoj žrtvi. Da se ne govori o našim žrtvama nasuprot njihovim žrtvama, jer onda dolazi opet do iste podjele, koja otvara jednu vrst sada aktualnog postjugoslavenskog žrtvoslovnog ili viktimologijskog prvenstva u tomu tko je imao više žrtava i tko je prva žrtva ovih ratova. Ako se iz toga izvučemo, možemo nešto iznovo činiti. Ali ono što hoću na kraju reći, s čim sam počeo, taj neuspjeh do kojeg je došlo zato što smo bili pritisnuti vanjskim okolnostima i vlastitim nerazumijevanjem tih okolnosti do neke točke, je mogućno za novi početak, jer od ovoga što smo radili ne treba odustati. Rekao bih čak da se ne smije odustati. Naprosto zbog nečega što se zove zdravo društvo. Dodat ću nešto što se mnogima neće svidjeti. Jedno od najzdravijih društava na svijetu po svim sociologijskim, ekonomijskim i drugim parametrima je japansko društvo. To je društvo kojem nije nikada bilo nikakvog suočavanja sa zločinačkom prošlošću. I nije im štetilo. Dakle, može se možda i bez toga. Ali ja bih radio da to mi ne učinim. Hvala lijepo.